Riječ je o nacrtu koji je dostavljen političkim partijama da vide konkretno šta se u tom dokumentu nalazi, a u stvari to je samo jedna vrsta opredelenja i konstatacija jednog, moram priznati, teškog stanja u kome živi ova zemlja i ovaj narod. I mi smo svojevremeno bili obaviješteni da postoje odgovarajuće primjedbe od određenih političkih partija na sam nacrt, što je u principu značilo da će on sačekati jedan određen vremenski period kako bi se usaglasio i kako bi se potpisao. I ne znam ko je sa kojom namjerom u stvari plasirao tu priču da će danas biti dokument potpisan, makar ja imam ovakve informacije. Ja vjerujem da možemo da dođemo do jednog usaglašenog dokumenta koji će definisati ozbiljne ekonomske reforme u ovoj zemlji koje će biti predvođene sa dvije najosnovnije stvari. Izborni zakon, promjene i reforme izbora.